Koje su različite faze hepatitisa C? Postoje tri faze hepatitisa C, rana, kronična i konačna. Mnogi ljudi u ranim stadijima hepatitisa C uopće ne shvaćaju da imaju bolest jer povremeno nema simptoma, ili su simptomi tako blagi da ljudi vjeruju da su bolesni od gripe. Kronični hepatitis C nastaje kada se ljudi ne mogu riješiti hepatitisa C i to postaje stalni problem. U završnoj fazi hepatitisa C često dolazi do zatajenja jetre, što ponekad dovodi do smrti. Mnogo je ljudi u ranim stadijima hepatitisa C koji idu i do 20 godina prije nego dođu do bilo kakvih ozbiljnih, opasnih poživo simptoma. Najčešći simptomi koje ljudi doživljavaju u ranim fazama hepatitisa C su povraćanje, bolovi uz globovima i vrućica. Ponekad su ti simptomi popraćeni žutom kožom i bjeločnicama, također poznatima kao žutica. Osobe s hepatitisom C mogu dodatno primijetiti da je njihova urina tamnija u boji od normalne i da im je koža neuobičajeno svrbi. Mnogi ljudi koji su oboljeli od hepatitisa C mogu se boriti protiv njih i nikada više nemaju problema s bolešću, ali i neki ljudi razvijaju kronični hepatitis C, što je druga faza bolesti. Osobe koje su u početnom stadiju hepatitisa C ne zahtijevaju uvijek liječenje ako bolest ode sama od sebe. Tijekom kroničnog hepatitisa C većina ljudi počinje primijetiti ozbiljne simptome. Gubitak težine, u trbuhu i teški problemi s jetrom česti su tijekom druge faze. Mnogi ljudi razvijaju cirozu i ožiljke jetre kada imaju kronični hepatitis C tijekom ove faze. Umor je nevjerojatno čest i može biti prvi znak koji bi osoba mogla iskusiti da je upozori da nešto nije u redu. Postoje mnogi ljudi koji nikada ne shvaćaju da imaju hepatitis C dok ne dostignu tu fazu bolesti. Posljednja faza hepatitisa C je najopasnija po život. Zatajenje jetre, crjevno krvarenje i visoki krvni tlak česti su tijekom završne faze hepatitisa C. Ljudi koji su u ovoj fazi hepatitisa C također mogu razviti rak jetre. Kada je jetra postala ozbiljno oštećena od hepatitisa C, ponekad je jedina mogućnost liječenja transplantacija jetre. Čak i nakon transplantacije jetre, hepatitis C će se vjerojatno ponoviti. A pacijenti obično moraju nastaviti uzimati antivirusne lijekove kako bi spriječili buduće probleme.